ljubljeni i voljeni Bože, Oče, Majko. Ja jesam koji jesam unutar elektronskog kruga, stuba svjetlosti i zida plavog plamena, gdje smo potpuno zaštićeni od svega nevidljivoga, a negativnoga, nesavršenog i nepotpunog. Isto tako zaštićeni od vidljivoga, a da je negativno i nesavršeno. Voljeni Oče, Majko, ja jesam koji jesam, koji bivaš u mom duhovnom srcu. Ja jesam sada tu, ja jesam sada ovdje, savršeno i potpuno jedno sa tobom. Ljubim te, volim te i otvaram svoje božansko, duhovno srce za te, da me ispuniš svojom božanskom ljubavi. Bogu čovječe, ja jesam u meni, dođi i zapovjedaj. Bogu čovječe, ja jesam, ovo su tvoje ruke i noge, tvoje oči, tvoj jezik, tvoj vid i sluh, um i razum, sva tijela i svjetovi, sve čakre po čakre, cjelokupno, unutrašnje i vanjsko biće. Ja jesam ti, ti jesi ja. I u zajedništvu s Bogom Ocem, Majkom, ja jesam koji jesam, kličemo, zahtijevamo i zapovjedujemo. Ja jesam, vaistinu, ja jesam, vaistinu, ja jesam, vaistinu, ja jesam. Ja jesam puna Hristova svijest. Ja jesam puna Hristova svijest. Ja jesam puna Hristova svijest. Ja jesam Bogo čovjek, ja jesam. Ja jesam Bogo čovjek, ja jesam. Ja jesam Bogo čovjek, ja jesam. Ja jesam savršeni i potpuni oprost mom egu i egu svih ljudi.
Ja jesam potpun i savršen oprost sebi i svim ljudima. I ja jesam taj koji razvezujem sebe, svakoga i sve, kako gore, tako dolje, kako iznutra, tako iz polja. Zato ja jesam razvezivanje i oslobođenje svakoga, sebe i svih. Zaista tako je. Ja jesam zeleno-zlatni plamen. Ja jesam zeleno-zlatni plamen. Ja jesam zeleno-zlatni plamen potpunoga ozdravljenja. Ja jesam zeleno-zlatni plamen potpunog ozdravljenja. Ja jesam zeleno-zlati plamen potpunog ozdravljenja. Ja jesam zeleno-zlatni plamen potpunoga ozdravljenja. Ja jesam zeleno-zlatni plamen potpunoga ozdravljenja. Upravo ovdje i sada. Ja jesam uskrsnuće i život vječni svih mojih tijela. Ja jesam uskrsnuće i život vječni svih mojih tijela. Ja jesam uskrsnuće i život vječni svih mojih tijela ostvareno upravo ovdje i upravo sada. Ja jesam potpuno zdrav. Ja jesam potpuno zdrav. Ja jesam potpuno zdrav, kako iznutra, tako i izvana. Ja jesam zdravlje. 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 Ja jesam zdravlje svih svojih tijela i svjetova, cjelokupnog moga unutrašnjeg i spoljašnjeg bića, koji se manifestuje upravo ovdje i sada. Ja jesam hram zdravlja. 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 Ja jesam hram zdravlja, u kojem su svi ljudi i sva živa bića Božje zdravi, iscijeljeni i izliječeni.
Ja jesam taj koji sam se izliječio sada. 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 Ja jesam taj koji sam se izliječio upravo ovdje, upravo sada. Ja jesam živa vjera koja me je izliječila i ozdravila. Ja jesam živa vjera koja me je izliječila, iscijelila i ozdravila. Ja jesam živa vjera koja me je ozdravila, iscijelila i izliječila. Upravo ovdje i sada. I tako i jeste i tako biti će. U vječnom sada i beskrajnom ovdje. Zaista, tako je. Hvala dobri oče, majko. Ja jesam koji jesam. Što je ovo ostvareno i učinjeno. Voljeni, sada se prepustite laganom disanju i upijajte svoje iscjeljenje vašeg Bogu čovjeka. Ja jesam u vama. Svako dobro, svo zdravlje.